Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednika Republike Hrvatske obavljati savjesno i odgovorno na korist hrvatskog naroda i svih hrvatskih državljana. Da ću se držati Ustava i zakona i poštivati pravni poredak Republike Hrvatske, zauzimati se za očuvanje nezavisnosti, opstojnosti i jedinstvenosti Republike Hrvatske, te da ću učiniti sve da se osigura redovno djelovanje svih tijela državne vlasti. Tako mi Bog pomogao. Dr. Franjo Tuđman, utemeljitelj je moderne Hrvatske države i prvi predsjednik Republike, izabran slobodnom voljom naroda na demokratskim izborima. Do tog vrhunca, koji je neprestance izmicao generacijama hrvatskih političara, stigao je prolazeći kroz brojna iskušenja i testove državničke mudrosti, desetljećima uporno i hrabro na braniku hrvatskih nacionalnih i egzistencijalnih interesa. Ključ pobjede dr. Franjo Tuđman našao je u zrelom znanstvenom prosuđivanju uspona i padova hrvatske ideje, u odvajanju pozitivnih njenih dosega od onoga što je vodilo nazadku i neuspjehu. Pritom je i osobnim iskustvom došao do svog dobitničkog državotvornog koncepta u kojem je strateški cilj bila država, a sredstvo pomirba Hrvata na pozitivnim odrednicama političke misli u novovijeko hrvatsko doba. Zagovarajući jedino Hrvatsku, dr. Tuđman je uvijek znao izbjeći zablude svojih političkih prethodnika. Uspješno je spajao tradiciju i ovovremene potrebe naroda. U njegovim strateškim potezima stalno su bili vidljivi izlazi iz nesreća koje je svaki Hrvat, makar i u primisli, napokon želio skinuti s leđa. Što je najvažnije, dr. Tuđman nikada nije, po logici Vlatka Mačeka, govorio da mali narodi moraju biti pod stolom dok veliki rješavaju probleme, već je, usprkos velikima, uspješno ostvarivao ključne nacionalne interese uz potporu svih hrvatskih ljudi. I to ne samo za danas, već i za budućnost Hrvatske. Jer da je Hrvatska slušala druge, danas te iste Hrvatske ne bi ni bilo. To mnoge smeta, pogotovo stoga što predsjednik Tuđman jednako dalekovidno i danas, kao što je to činio i prije, sagledava nove okolnosti. Zato i govori: ne dopustite miješanje u unutarnje prilike, ne dajte da nas svrstaju natrag na Balkan. Imamo snagu i adute, ako sami sebe ne dovedemo u pitanje. Akademik Vlatko Pavletić u prigodi 75. Tuđmanovog rođendana sažeo je u nekoliko točaka njegovu doktrinu, primjenjivu u državnoj politici, ali i u vojnoj strategiji. Tuđman je hrvatski narod poveo iz beznađa i rezignacije prema ostvarenju tisućljetnog sna bezbrojnih naraštaja. Njegovo historiografsko, ali i filozofsko pronicanje u dubine povijesnih bespuća spasilo ga je od lutanja, i ako je netko razumio Radićevu poruku da ne idemo poput gusaka u maglu, onda je to bio dr. Tuđman. Ali ponekad je bilo potrebno zamagljivati umješno vlastite stavove u pregovorima s okrutnim protivnikom, tako da on primi na znanje sve što je izgovoreno, ali da ne razabere zbiljski kontekst. Znao je dr. Tuđman da Hrvatska nije Golijat suočen s Davidom, ali nije pristao niti na ulogu Davida prema Golijatu. Prva točka te doktrine proishodi iz Tuđmanova znanstvenog opusa. Sve što se dogodilo i prije se događalo, stoga je dubinsko poznavanje povijesti svjetske i nacionalne neophodan preduvjet za ispravne političke odluke u sadašnjosti. Do stanovite mjere to vrijedi i za odluke vojne naravi. Dr. Tuđman je priznavao utjecaj političkih prethodnika na svoja promišljanja, pa je tako upravo druga točka njegove doktrine uistinu umješna primjena Starčevićeva poučka, prema kojem je glavno načelo državništva dopustiti što se nikako ne može uskratiti, pa ne jadikovati za onim što se nikako ne da povratiti. Dopustio je dolazak međunarodnih mirovnih snaga i time zaustavio agresora, a vrijeme je iskoristio da Hrvatsko jača vojno i u svakom drugom pogledu. Drugu točku svoje doktrine primjenjivao je uspješno i u situacijama koje su nadolazile jedna za drugom neizbježno. Važno je međutim pritom istaći da je konačni zbir taktiziranja uvijek urodio strateški pozitivnim učincima. Najveće uspjehe dr. Tuđman postigao upravo ekvilibriranjem i zbunjivanjem protivnika maksimalističkim zahtjevima i ozbiljnim uzimanjem u obzir ponuđenih minimalnih ustupaka, da bi čvrstim stavom i pravodobnim udarcem iznenada postigao najviše što je bilo realno moguće. Kao primjer može poslužiti eliminiranje pogubnog plana Z4 i sporazumi koji su omogućili mirnu reintegraciju hrvatskoga Podunavlja.
ali i početno prizivanje Hrvatske u njezinim povijesnim granicama kao utuk velikosrpskom presezanju do Karlobaga. Uspjehe kao političar zahvaljuje dr. Tuđman također trećoj točki. U viđanju imperativa svakog političkog djelovanja da i onda kad politikom obistinjujemo stoljetne snove ne smijemo se povoditi za iluzijama. Dobar poznavatelj i priznavatelj djela i djelovanja Stjepana Radića, dr. Tuđman je svakako programatski osmislio i pragmatički iskoristio Radićev poučak koji glasi: mi Hrvati znademo i to da u politici ne koriste suze i molitve, nego da tu treba žive, organizirane snage, da tu treba stalne, nepopustljive volje, mnogo iskustva i razboritosti, a do potrebe i čvrstih mišića. Za provođenje ove četvrte točke svoje doktrine, dr. Tuđman je, kao što već rekoh, imao prirođenu nepopustljivu volju i uvjerenost u ispravnost vlastitih promišljanja i projektivnih ozrcaljenja, ali on je isto tako uvažio i savjet o živoj, organiziranoj snazi i o čvrstim mišićima, pa je 1989. utemeljio i organizirao jaku stranku sveobuhvatnog programa i prihvatljivu za veliku većinu hrvatskoga naroda, uspostavivši od početka izmjenično strujanje stvaralačke energije. Od njegove karizme Hrvatska demokratska zajednica bila jača od svih ostalih stranaka, što je potvrđivano na svim izborima u ovih 7 godina, ali je i njegov autoritet i moć donošenja važnih odluka počivao na snazi HDZ-a i njezinoj većini u oba saborska doma. Peta točka Tuđmanove doktrine posebno je važna, a proizvodi iz njegovih osobnih povijesnih spoznaja i iz općeg iskustva. Da nam se u životu pojave i predmeti ne otkrivaju otprve u pravom svjetlu, nego je potrebno netremice prodirati pogledom pod lažnu površinu, rastrgati masku. Na to je upućivao i dr. Ante Starčević, no dr. Tuđman je sva takva i slična razobličavanja osmišljeno povezao u tezu da mnoge velike ideje, zavodljive i nerijetko surovo nametane, dovode u pitanje identitet pa i sam opstanak malih naroda. Knjiga Velike ideje i mali narodi doživjela je s razlogom mnogo izdanja, ali autorove su teze i danas primjenjive na sve poznate situacije u suvremenom svijetu, tako da se jednim dijelom svog opusa dr. Tuđman istakao ne samo kao znanstvenik, nego i kao politički vizionar. Kao posebno uvjerljiv dodatni primjer navodim njegov nepogrešiv otklon zamisli o balkanskim asocijacijama, jer je u hipu shvatio što se krije ispod naizgled neopasne maske. Šesta točka vojno-strateške, ali i političke doktrine dr. Tuđmana izažeta je iz iskustvenog uviđanja da suprotnike ili protivnike valja uljuljkati u uvjerenju kako je moguće učiniti samo jedno, a zatim ih iznenaditi neočekivanošću odluke ili prijedloga. Nakon neophodnih uvida u svestrano prikupljene obavijesti i nakon pozorno odslušanih savjeta, Tuđmanove su odluke bile i promišljene, ali i instinktivne, u svakom slučaju brze i pravodobne i uvijek pobjedonosne. Ima li boljih dokaza od onih kad je dr. Tuđman na svoju punu odgovornost odlučio, bljeskom na neprestano palucanje mržnje i terora, a olujom na neprekidno poprikivanje napuhanog prijetećeg vjetra istočnjaka. Dr. Franjo Tuđman nedokučiv je u svojim prijelomnim odlukama svima kojima je stran poučak važan za svakog državnika. Da i u prijateljstvu i u neprijateljstvu valja postaviti granice povjerenju i mržnji, jer bi preveliko povjerenje moglo postati opasno, a slijepa bi mržnja isključila svaku mogućnost izmirenja ili bar obostrano korisne suradnje. Pjesma znamenitog Nikole Šubića Zrinskog i njegovih junaka u ovo naše vrijeme metaforički odražava sve hrvatske tegobe, ali i uspješnost, jedinstva i upornosti hrvatskog naroda u borbi za konačnu nezavisnost.
Fragmenti Tuđmanovih govora i istupa vode nas upravo putevima hrvatske slobode, od naoko mračnih povijesnih bezizlaza do slobodne Hrvatske, koja je vlastitim snagama dosegla status uvažene regionalne sile, promijenivši i svoj političko-strateški položaj i međunarodne okolnosti u jugoistočnoj Europi. Hrvatski je narod jedan od najstarijih europskih naroda. On i od gubitka svoga samostalnog srednjovjekovnog kraljevstva nikada nije izgubio svojstva nacionalne i državne samobitnosti. Kako se i na osnovu čega može očekivati da bi se on mogao pomiriti s kršenjem njegovih suverenih prava u današnje doba, kad se na svjetskoj pozornici kao subjekti međunarodnog poretka javljaju do jučer nepoznati nepovijesni narodi. Zbog svega toga valja podsjetiti da po svojim programskim ciljevima, napisanima potkraj 20. stoljeća, Hrvatska demokratska zajednica nije i ne želi da bude ispod programskih zahtjeva hrvatske politike s početka ovoga stoljeća. A evo kako je te zahtjeve postavio u biti vođa i učitelj hrvatskog naroda Stjepan Radić nakon ujedinjenja 1918. Pošto je zajednička država južnoslavenskih naroda nastala po volji sila koje su stvarale europski versijski poredak, onda hrvatski narod, kaže Radić, traži svoju republiku, a Srbija, ako želi, neka ima svoju kraljevinu. I tada i kasnije Radićeva seljačka stranka označila je ciljeve hrvatske politike geslom "Moja puška na mome ramenu, a moja lisnica u mome džepu". NDH nije bila samo puka kvislinška tvorba i fašistički zločin, već i izraz kako povijesnih težnji hrvatskog naroda za svojom samostalnom državom, tako i spoznaja međunarodnih čimbenika, u onom slučaju vlade Hitlerove Njemačke, koja je na ruševinama Versajskoga krojila novi europski poredak, tih težnji Hrvatske i njenih geografskih granica. Izborna borba neće biti lagana. Već smo do sada imali prilike spoznati tko se sve udružuje protiv nas. Protivnici različitih vrsta ne biraju sredstva i u domovini i u svijetu da bi suzbili naš utjecaj. Međutim, unatoč svemu tome, uvjeren sam u našu izbornu pobjedu. Narod može biti samo onda slobodan i uživati u demokraciji ako ima svoju vladu, ako ima svoj sabor, ako ima svoje predstavništvo, a ne predstavništvo koje je podložno nekome drugome i koje se upravlja prema nekome drugome. I kao što je učio otac domovine Ante Starčević, došlo je vrijeme da svoju hrvatsku politiku više ne upravljamo niti prema Beču, niti Pešti, niti prema Beogradu, niti Vašingtonu, niti Moskvi, nego prema Zagrebu, prema svom hrvatskom narodu. I neka ne lažu, neka ne obmanjuju narod, neka ne prijete da mi prijetimo nekakvim građanskim ratom. Ne, mi unosimo građanski mir u Hrvatsku, jer jedino takva Hrvatska demokratska zajednica, koja je izraz volje većine hrvatskog naroda, može osigurati i suverenost hrvatskog naroda i građanska prava svima drugima. I ponavljali smo i napisali smo da jamčimo i srpskom pučanstvu sva građanska i nacionalna prava. Isto tako i talijanskom, i mađarskom, i židovskom. Svima koji žive u Hrvatskoj, koji žele da tu ostanu, koji žele da im to bude domovina, koji žele da poštuju hrvatski narod, hrvatski suverenitet.
hoćemo jednom taj san o slobodi i suverenosti Hrvatske ostvariti i oživotvoriti. Evo još jednog znaka mira. Ove maslinove grančice i ovi golubovi nisu tek fraza, oni su izraz zaista našeg htjenja. Ali neka se ne zavaravaju. Hrvatski narod neće pokreknuti pred nikakvim prijetnjama. Mi se nismo dali isprovocirati i nećemo se dati isprovocirati. Ali ćemo isto tako kazati da se nećemo pomiriti ni sa kakvim ultimatumima. Nećemo ništa drugo nego da budemo svoji na svome. Da hrvatski narod odlučuje sam o svojoj sudbini. Hoćemo slobodnu, sretnu Hrvatsku. Budući da sam uvjeren, to dokazuje sve ovo što se zbiva, da ćemo pobijediti na ovim izborima, da ćemo stvoriti suvereni Hrvatski sabor. Šta treba da budu prvi koraci tog i takvog sabora? Da se stvore zakonski preduvjeti za takav slobodan demokratski život, za slobodu i sreću svakog hrvatskog građanina, bez obzira da li je Hrvat ili neke druge narodnosti, ali da osiguramo suverenost hrvatskog naroda. Rezultati hrvatskih izbora koliko su znakoviti, toliko su i obvezujući. Slobodnom voljom naroda izraženom na najdemokratskiji način što ga poznaje suvremeni svijet, na neposrednim, tajnim, višestranačkim izborima, zakonodavna je vlast i pravo na određivanje izvršne vlasti pripala stranci koja je na zastavama svoga programa najjasnije istakla vjekovne težnje hrvatskog naroda da bude slobodan i svoj na svome. Da u duhu opće prihvaćenih načela u suvremenom čovječanstvu ima nesputano pravo na nacionalnu samobitnost i neokrnjeno pravo na samoodređenje koje podrazumijeva pravo na suverenu samostalnu državu te na odcepljenje od drugih naroda i državnih tvorbi ili udruživanje s drugima u skladu s njegovim životnim interesima. Osobno, kao predsjednik Republike, i ovom prigodom ponavljam spremnost vrhovništva Hrvatske na pregovore i razgovore sa svima legitimnim predstavnicima drugih naroda i republika, ali svi ugovori i sporazumi moraju biti podnijeti na odobrenje, ratifikaciju ovome časnome domu, Hrvatskomu saboru, najvišemu čuvaru državnosti i samostojnosti hrvatskog naroda, svih državljana Hrvatske i suverenosti Republike Hrvatske. Ustav nas obvezuje na izgradnju suvremene i suverene Republike Hrvatske na svim područjima, sa svim ovlaštenjima i značajkama takvih država. Sam prijelaz iz sadašnjeg stanja u SFRJ u kojemu republike imaju nedovoljno određeni polukonfederalni status u novo stanje, sukladno našem Ustavu, a to znači u konfederalni savez suverenih republika ili u potpunu samostalnost, provodit ćemo razborito kao i do sada, uvažavajući prilike i odnose snaga u SFRJ-u, u Europi i u svijetu. Pritom ćemo se upravljati uvijek i jedino trajnim interesima i krajnim ciljevima naroda hrvatskoga i svih građana koji Hrvatsku smatraju svojom domovinom.
ga donijeli. Pred ovim domom, svjestan unutarnjih i svjetskih okolnosti, ja s punom odgovornošću izjavljujem sljedeće. Svaki čin pravnoga ili fizičkog nasilja koji bi bio suprotan Ustavu Republike Hrvatske smatrat ćemo ugrožavanjem ustavnog poretka Hrvatske u smislu članka 140, a u svezi s člankom 135 Ustava. Naime, Ustavom suverene i demokratske Republike Hrvatske uvođenje izvanrednog stanja u nadležnost njenih organa, pa bi se svaka represivna akcija smatrala činom okupacije. Daću i u žrtvu vlastitog života štititi i braniti svoju domovinu Hrvatsku. Moramo stvarati silu na koju se možemo osloniti protiv onih koji bi htjeli da se obračunaju sa hrvatskom slobodom i hrvatskom suverenošću. Znamo da ćete vi i da će čitav hrvatski narod ustati na noge kao jedan ako će tu slobodu, tu demokraciju i tu suverenost trebati braniti. Visoki dome, sa svime što smo učinili u ovih godinu dana, od pobjede na prvim slobodnim izborima i uspostave demokratske vlasti u Hrvatskoj 30. svibnja prošle 1990. godine, do proglašenja Ustava Republike Hrvatske 22. prosinca prošle godine i provedbe referenduma 19. svibnja ove 1991. godine, stigli smo evo na prag pune državne suverenosti i samostalnosti Hrvatske. Da bismo ostvarili i taj konačni cilj za koji je u svojoj povijesti hrvatski narod dao tolike žrtve, potrebna nam je, kao i do sada, mudrost i razboritost, spremnost na poštivanje tuđih prava, ali i nepokolebljiva odlučnost u obrani svoje samobitnosti i slobode. Prije svega i iznad svega potrebno nam je jedinstvo i spremnost čitavog hrvatskog naroda i svih građana da do kraja ustrajemo u borbi za sreću i slobodu naše domovine. Ne dvojim da ćemo u tome uspjeti, jer vjerujem, kao što sam vjerovao oduvijek i pred godinu dana, u svijest i zrelost hrvatskog naroda i svih građana koji Hrvatsku smatraju svojom domovinom, jer vjerujem u sadašnjost i budućnost naše jedine i vječne Hrvatske. Mi ne možemo više podržavati život u zajedničkoj državi u kojoj postoji neprekidna, pritajena i javna agresija, patološka mržnja i zloća prema svemu izvornome hrvatskom, u državnoj zajednici u kojoj smo suočeni uzastopnim prijetnjama upotrebe sile, kako one zajedničke, tako i ilegalne u obliku buntovništva i terorizma. Mi ne možemo ostajati u takvoj zajednici koja tolerira nasilno otimanje geopolitički, povijesno i u svakom pogledu hrvatskog teritorija. U takvoj zajednici koja svojom politikom ne osigurava da plodovi rada naših ljudi na kopnu i na moru budu prije svega u interesu njihovih obitelji i njihove vlastite domovine. Mi ne možemo trpiti stanje u kojemu jugoslavenska zajednica postaje zaštitnikom onih koji se ne mire sa slobodom, demokracijom i suverenošću Republike Hrvatske. Proglašujući samostalnost Hrvatske, mi činimo isto ono što i svi narodi svijeta na putu postizanja svoje neovisnosti, i to iz istih prirodnih i vrhunarodnih razloga. Neskrivenim zadovoljstvom i ponosom obznanjujemo svim republikama i saveznim tijelima SFRJ-a. Objavljujemo cijelome svijetu suverenu volju hrvatskog naroda i svih građana Republike. Da se današnjim danom Republika Hrvatska proglašuje
samostalnom i suverenom državom. Mi pozivamo sve vlade i parlamente svih država da prihvate i priznaju čin slobodne odluke hrvatskog naroda, čin slobode kojim još jedan narod hoće postati punopravnim članom međunarodne zajednice slobodnog svijeta. Nismo i nećemo odstupiti od bitnih interesa hrvatskog naroda, posebno u pogledu obrane svih hrvatskih teritorija. Kao predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske pozivam svo pučanstvo, a napose sve sposobne za obranu domovine, da ne napuštaju djedovska ognjišta. Povijest im to ne bi oprostila. Biti Hrvat danas znači čast i ponos svuda u svijetu. Ova naša današnja Hrvatska sama vlastitim snagama i žrtvama krči put u slobodan demokratski svijet. Ne samo zlonamjerni kritičari, već i neki dobronamjerni ljudi zaboravljaju da ni u normalnim prilikama, a kamoli u ratnim, ne može postojati više državnih politika, već samo jedna, i to ona za koju je svojim programom na demokratskim izborima voljom naroda dobila većinu u Saboru pobjednička stranka i za koju prema tome snosi i odgovornost do novih izbora. Visoki dome, o ovogodišnjim božićnim danima hrvatski narod konačno obistinjuje svoj mnogostoljetni san o međunarodnom priznanju njegove suverene i neovisne države. U nju su ugrađeni životi mnogih naraštaja, na njezin su oltar prinijete mnogobrojne žrtve hrvatskih branitelja i nedužnog civilnog pučanstva u ovom ratu. U nju je uložena sva duhovna i tvarna snaga domovinske, a znatnim dijelom i raseljene Hrvatske. Hrvatski narod po tko zna koji put u povijesti skupo platio težnju za očuvanjem vlastitog političkog i kulturnog identiteta. Okrutni rat protiv Hrvatske znatno je utjecao i na međunarodne odnose, a vjerojatno nije pretjerano reći i na sam rasplet sovjetske krize. U svakom slučaju, ostaće međaš budućeg preuređenja odnosa u cijeloj Europi, u kojoj će i mali europski narodi naći svoje dostojno mjesto. Isto tako bit će zabilježeno da je Hrvatska iz vojnog i iz diplomatskog gledišta podjela glavni teret ostvarivanja slobode i neovisnosti drugih naroda bivše Jugoslavije. Iako je mijena silnica u međunarodnim odnosima u Europi i u svijetu dovela Hrvatsku u posebno zamršen položaj, baš na tom području postigli smo zamjerne rezultate. U samo godinu dana i u iznimno složenim okolnostima internacionalizacije jugoslavenske krize i rata protiv Hrvatske postigli smo međunarodno priznanje Hrvatske. Demokratska Hrvatska može i mora biti djelotvornim sudionikom u stvaranju novog razdoblja mira i suradnje u ovom dijelu Europe. Tisuću generacija noćas ne spava, cijeli svijet je sada sa nama. Moja domovina, moja domovina.
The Croatian people can be proud of their contribution to the spiritual and material heritage of mankind. It is probably not by chance that a small part of our national heritage is also present here. The entrance leading to the hall of General Assembly of the United Nations is made of marble from the Croatian island of Brač. In my homeland, this stone is a symbol of Croatian persistence. On behalf of the General Assembly, I wish to thank the President of the Republic of Croatia for the statement he has just made. May I request representatives to remain seated while the Secretary General and I escort the President. Dosta je. Više niko u Hrvatskoj neće biti gospodar do samog hrvatskog naroda. Imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo. I nećemo nikom dopuštati sa strane da nam propisuje kakva ta Hrvatska treba da bude, kao što su to htjeli i ovdje u nedavno vrijeme. I kad blebeću te gluposti, onda misle da će obmanuti hrvatski narod. Ne, neće ga više obmanjivati jer hrvatski narod je sazrio. Hrvatska demokratska zajednica zaista se rodila iz svega onoga što se zbivalo na ovome tlu od 7. stoljeća. Nije to fraza i nije to nikakva samohvala. Znali smo prosuditi zašto Hrvatskoj nije pošlo za rukom da stvori svoju samostalnu državu. Zato što nije imala takve snage koja bi objedinila čitav hrvatski narod kao što je sada ima u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Da bismo stvorili takav HDZ kakav imamo, da bismo s njime zajedno, sa hrvatskim narodom, došli do svoje države, morali smo prosuditi i promisliti sve one žrtve od Gvozda Petra Svačića, sve one žrtve od Krbavskog polja, sve one žrtve od Zrinskog i Frankopana i od Kvaternika, sve one žrtve Stjepana Radića i Bleiburga, sve ono što je hrvatska mladost plaćala i u onoj prokletoj, zlosretoj Jugoslaviji i onoj socijalističkoj Hrvatskoj u okovima srpskim. Isto tako smo morali izvući zaključke iz svih onih idealista i ustaških koji su htjeli Hrvatsku sa NDH, koji su robovali u jugoslavenskim tamnicama zajedno sa komunistima, ali su se našli u Drugom svjetskom ratu nasuprot jednih drugih. Prema tome, iz čitave hrvatske povijesti trebali smo izvući pouke, prosuditi što je bilo zapreka, a što nas može dovesti do svoje samostalne domovine. Hrvatska demokratska zajednica znala je to učiniti i na tome smo pobijedili, na tome smo stvorili svoju državu kao vlastiti dom u kome hrvatski narod više nikada neće biti ni sustanar, a kamoli podstanar, kao što je bio 9 dugih stoljeća sve do naših dana. Kad imamo svoj dom, svoju kuću koja više ne prokišnjava, onda ćemo preostali dio mi znati dovršiti. Nek se smiju molitve, sve u jedan glas. Čuvaj ovo sveto tle, blagoslovi nas.
ovim izborima još je više učvršćen unutarnji demokratski ustavno-pravni poredak. No, održavanje izbora u ovakvim prilikama, a pogotovo njihovi rezultati, imali su još većeg utjecaja na odnos međunarodnih čimbenika prema Hrvatskoj. Izborni rezultati podigli su ugled i ojačali položaj nezavisne i suverene države Hrvatske u svijetu. I to kako u službenim međudržavnim odnosima, tako i u očima onog dijela međunarodne javnosti, što je ponajviše zbog pogrešne obaviještenosti i još lošijih prosudbi priželjkivao, ako ne veće, a ono barem manje promjene u Hrvatskoj, koje bi omogućile preusmjerenje njezina držanja u razrješavanju krize na tlu bivše Jugoslavije, te u stvaranju novog međunarodnog poretka u ovom dijelu svijeta. Među najvažnije i trajne zadaće vrhovnih predstavničkih izvršnih tijela spada jamačno briga o skladnom općem razvitku države Hrvatske. Ujedinivši duhovno hrvatsko nacionalno biće, mi smo oživotvorili vjekovni san o samostalnoj i suverenoj Hrvatskoj, ali je posve izvjesno da ćemo se još dugo sučeljavati s posljedicama njegova razjedinjavanja u ranijoj i u najnovijoj povijesti. I ove smo dane bili i jesmo svjedoci kako ostataka jugointegralističkih zabluda, tako i autonomaško-regionalističkih lutanja, samo sada u obzorju nekih novih univerzalističkih ili europoističkih idejnih osnova. Naša je zadaća da sa sveukupnom državnom, unutarnjom i vanjskom politikom učvršćujemo duhovnu i teritorijalnu integraciju hrvatskog naroda. Pritom moramo uvijek imati na umu da ćemo u tome biti uspješniji i djelotvorniji, što ćemo više poštivati povijesne tradicije i posebnosti pojedinih naših krajeva sutrašnjih županija, potičući njihovo prožimanje u hrvatsku cjelovitost. Srbi u Hrvatskoj, kao građani Hrvatske srpske nacionalnosti, to jest hrvatski državljani, moraju shvatiti da je u njihovu vlastitu interesu da sami što prije i što više pridonesu normalizaciji odnosa u čitavoj Hrvatskoj. Oni koji se ne mogu pomiriti s novom situacijom moraju tražiti neko drugo rješenje, jer više nema nikakve osnove u bilo kakvu nadu o povratku na staro stanje srpskog hegemonizma u Hrvatskoj ili za rušenje Hrvatske države. Gospodine predsjedniče, dio postrojbi južnog bojišta spreman je za vašu smotru. Želimo da naš čovjek bude miran u svojoj domovini. Hrvatska nema nikakvih imperialističkih prohtjeva ni na jednom dijelu svojih granica. Ali Hrvatska nije popustila i neće popustiti ni od stope svoje svete zemlje. To smo dokazali i u obrani na ovom bojištu i za diplomatskim pregovorima sa protivnicima i sa međunarodnim čimbenicima koji su čak htjeli da pristanemo na to da na vrhu prevlake bude samo zastava Ujedinjenih naroda, a mi smo kazali ne, to je hrvatska zemlja i tamo mora da se vije i hrvatski barjak. Višestruki su razlozi zbog kojih se pokušava na Hrvatsku prebaciti dio krivnje za neuspjeh koji je međunarodna zajednica do sada pretrpjela u rješavanju krize
u Bosni i Hercegovini. Čini se da je neslaganje između glavnih zemalja Europske zajednice, Sjedinjenih Američkih Država i Rusije o karakteru mjera koje bi trebalo poduzeti, naročito što se tiče vojne intervencije, koje su već odavno trebale i mogle zaustaviti srpsku agresiju, dovelo do određene rezignacije i odustanka od poduzimanja bilo kakve odgovorne akcije. Umjesto toga, pokušava se ponešto postići politikom ograničavanja sukoba na teritoriji Bosne i Hercegovine, zatvaranjem granica, uspostavljanjem sigurnih područja za muslimane, sankcijama i humanitarnom pomoći. Pri tome se odgovornost za vlastiti neuspjeh i neučinkovitost, ali i za nesnalažljivost i neodlučnost nastoji opravdati i time da nije samo na srpskoj strani krivnja, već i na Hrvatskoj. O muslimanima se govori i dalje samo kao žrtvi, ali se prepuštaju sudbini u srpskoj agresiji. U odnosima nekih međunarodnih čimbenika prema Hrvatskoj znatnu ulogu ima također još uvijek neugašena ideja i želja da se na ruševinama bivše Jugoslavije stvori bilo kakva vrst nove jugozajednice. Hrvatska je dakako spremna i u vlastitom interesu normalizirati odnose sa svim susjednim državama što su nastale na tlu bivše Jugoslavije, kao i sa svim drugim zemljama Europe i cijeloga svijeta. Kao preduvjet za to, Hrvatska bezuvjetno traži da oni koji žele suradnju priznaju suverenost, neovisnost i teritorijalni integritet državnog područja Hrvatske u njezinim međunarodno priznatim granicama. A to prije svega podrazumijeva prestanak agresije pomaganjem svake subverzivne pobunjeničke djelatnosti protiv ustavno-pravnog poretka Hrvatske države. O nekim reintegracijskim procesima na području bivše Jugoslavije ne može međutim biti govora. Hrvatska je predugo bila žrtvom raznih ujedinjavanja i integracija da bi danas prihvatila bilo kakvo uključenje u nove državne ili regionalne zajednice. Dragi prijatelji, i kad se rađa novi čovjek u obitelji, malo dijete, ta obitelj biva za 2-3 godine poremećena. Ne može živjeti normalno. A kamoli kad se rađa sloboda jednog naroda i nova država. Jasno da je to problem i za čitav taj narod, i za čitavu državu, i za svjetsku zajednicu. Na tome ne gubimo povjerenje u sebe, znajmo da ćemo sve probleme na putu potpune suverenosti Hrvatske države riješiti. I zbog toga što Hrvatska nije imala svoje samostalnosti, ta Hrvatska obala, to Hrvatsko more zaostali u okviru tuđih država. Ali danas, kad imamo svoju Hrvatsku, Hrvatska država će učiniti sve da bude pomorska zemlja u svakom pogledu i da upravo to njezino blago, to Jadransko more, to njezini otoci, to vaše pomorsko iskustvo, da to bude izvor blagostanja za svako mjesto na Jadranu, u Dalmaciji, u Primorju, Istri, prilog općem blagostanju Hrvatske, da Hrvatska prije svega bude obilježena i kao pomorska zemlja. Otvaranje zračne luke Zadra u Zemuniku prvi je korak u uspostavi ustavno-pravnog poretka na sveukupnom teritoriju Hrvatske koji je bio istrgnut agresijom i okupacijom jugokomunističke armije i srpskih pobunjenika. Govori o tome da su žrtve koje je hrvatski narod podnosio za uspostavu svoje demokratske vlasti, za obranu od strane agresije, da su napori koje smo imali i na političkom i diplomatskom području urodili plodom i da se pokazuje ispravnost našega puta, naše odlučnosti, ali i naše spremnosti da sve svoje probleme rješavamo osloncem na vlastiti narod, usklađivanjem svoje politike sa međunarodnim okolnostima, odlučnošću da svoje ciljeve ostvarimo svim sredstvima, ali isto tako spremnošću da riješimo svaki problem
na politički i miran način. Pomalo, obećano učinjeno manje. Mi smo spremni i nadalje da učinimo sve sa svoje strane da bi došlo što prije do normalizacije odnosa, do integracije Knina i svih ostalih zona u hrvatski gospodarski i ustavnopravni poredak, što je u interesu i toga pučanstva. Mislim da to što su pristali da ne ometaju danas ovaj čin, da govori o tome da dolaze sve više do razbora i da će među njima pobijediti razbor. Jer ako ne bi, onda bi svi doživjeli, mislim, ono što su doživjeli ovdje državši u okupaciji i Maslenicu i Ravne Kotare. U rezoluciju koju su prihvatile sve članice Vijeća sigurnosti upisani su svi hrvatski zahtjevi. To je puna politička pobjeda demokratske Hrvatske. Prema tome, puna pravna osnova, puna punomoć Hrvatskoj za uspostavu svoje suverenosti na čitavom svom teritoriju. I uspijemo li to, znači, uz pomoć mirovnih snaga, to bolje, neće biti novih žrtava. Ali, ako bi neko još ispriječio takvu rezoluciju ili ako bi neko spriječavao provedbu te rezolucije, onda, gospodo vojnici, dočasnici i časnici i u ovoj vojarnoj, kao i čitavoj hrvatskoj vojsci, morate biti spremni da izvršite naredbe koje ću izdati za oslobođenje svake stope hrvatske zemlje. Hrvati, to u srcu svatko nosi svoj kao jedan za sve. Hrvatska demokratska zajednica je na temelju vlastitih prosudbi, unutarnjih okolnosti i međunarodnih silnica stvorila svoj novi, nacionalno preporodni demokratski program za konačno oživotvorenje povijesnih težnji hrvatskog naroda. Svojim programom i odlukama za njegovu provedbu Hrvatska demokratska zajednica u veoma je kratkom razdoblju ostvarila rezultate koji su od najvećeg povijesnog značenja za sudbinu i budućnost hrvatskog naroda, a i međunarodnog poretka u ovom dijelu Europe. Ostvarivši sve to na ideji sve hrvatske pomirbe, pomirbe svih staleža i naraštaja domovinske iseljene Hrvatske, te na jedinstvu svih hrvatskih zemalja i krajeva, Hrvatska demokratska zajednica ima povijesnu zadaću da nastavi djelo dovršenja političko-gospodarskog preporoda Hrvatske. Sveukupna povijesna iskustva obvezuju Hrvatsku demokratsku zajednicu da ostane na braniku postignutih rezultata i stožernom snagom u izgradnji Hrvatske domovine u zemlju pune demokracije i blagostanja na dobrobit hrvatskog naroda i svih građana suverene države Hrvatske. Slijedimo svoj put, imajmo vjere u svoju stožernu politiku. Znali smo, znamo i znaćemo što su interesi hrvatskog naroda i Hrvatske. Naš veliki pjesnik Tin Ujević, koji je i sam u svom životu, što mnogi zaboravljaju, prošao svu duhovnu i fizičku golgotu hrvatskog naroda, ostavio je za trajno sjećanje na stih: Hrvatska, ta naša boginja i robinja.
i običnim ljudima i onima s najviše uma i srca jasno je da je Hrvatska demokratska zajednica bila ta koja je najzaslužnija u naše doba, da je ta robinja, sputana boginja Hrvatska, izvedena na put slobode, slave i ponosa svoga hrvatskog naroda. HDZ uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku ni za što. Živjeli, hvala. Prekjučer, 1. ožujka, u Washingtonu je između predstavnika hrvatskoga i bošnjačko-muslimanskog naroda potpisan preliminarni sporazum o ustrojstvu Bosne i Hercegovine na federativnim osnovama kao zajednice izvorno suverenih naroda u Saveznu Republiku Bosnu i Hercegovinu i o njezinu stupanju u konfederalni savez s Hrvatskom. S obzirom na njegov sadržaj i na okolnosti u kojima je nastao, taj sporazum ima dalekosežno pa i sudbonosno povijesno značenje. Sporazum je postignut pod izravnim pokroviteljstvom Sjedinjenih Američkih Država i uz suglasnost glavnih europskih država. Sporazum zbog toga prije svega znači korjenitu promjenu njihova odnosa prema rješavanju krize na tlu bivše Jugoslavije. Oživotvorenje predviđene federacije između hrvatskog i bošnjačko-muslimanskog naroda u Bosni i Hercegovini i njene konfederacije s Hrvatskom pretpostavlja stvaranje potrebnih političkih i ustavno-pravnih osnova. Hrvati trebaju shvatiti da je takvo rješenje povijesno nužno i svrhovito radi održanja hrvatstva u Bosni, a i radi zaštite strateških interesa Hrvatske države. Bošnjačkim muslimanima Savez Hrvatima osigurava kako njihovu opstojnost na ovom prostoru, tako i povezivanje sa zapadnom civilizacijom i demokratskim zemljama. Protiv djelotvorne provedbe sporazuma o jednom i o drugom savezu, što je od životnog interesa za oba naroda, ali i zapadnog demokratskog svijeta, mogu biti jedino pobornici uskogrudno nacionalističkog i ekstremno fundamentalističkog shvaćanja. I zato što smo dokazali da smo zreo politički narod, zato smo evo postigli to da se stvaranjem Federacije Hrvata i Muslimana u Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina sa konfederacijom udruži, mogao bih reći i sjedini sa Hrvatskom. Upravo ste vi jamstvo i Hrvatska država u cjelini da ta federacija mora biti nova država u kojoj će hrvatski narod biti suveren, u kojoj će ostvariti ne samo svoja sva građanska i nacionalna prava, nego znači osigurati i puno jedinstvo sa matičnom državom Hrvatskom. Danas Hrvatska, baš zato što se vodi i razumom i srcem, danas ta Hrvatska postoji u svijetu kao priznati međunarodni čimbenik s kojim svijet računa. Što više, tu i takvu našu Hrvatsku svijet treba kao čimbenika za uspostavu novog međunarodnog poretka u ovom dijelu jugoistočne Europe. I to je ono jamstvo da više nećemo doživjeti atentata u Beogradskoj skupštini, niti Blajburga, niti pak sudbine
antifašističke federalne Hrvatske partizanske. Danas i mi imamo svoju vojsku, ali imamo i svoju vladu, imamo svoju diplomaciju, imamo, da tako kažem, svoju pamet. Znali smo kako doći do samostalne i suverene Hrvatske, znali smo kako je učvrstiti i kako ćemo je očuvati i nećemo više dopustiti nikakvih širokih brijegova gdje su čak i svećenici klani i ubijani, nikakvog Blajburga, nikakvih drugih jama širom Hrvatske. Dali smo žrtve i u ovom Domovinskom ratu jer smo znali da bez žrtava ne možemo doći do slobode, ali smo isto tako znali voditi takvu politiku da bismo zadobili prijatelje i saveznike u današnjem svijetu. Tim je činom Sveta stolica zorno posvjedočila svoju brigu za sudbinu hrvatskog naroda, koji je zato ostaje trajno zahvalan. Jer s uspostavom i s međunarodnim priznanjem demokratske i suverene Hrvatske države započelo je novo razdoblje hrvatske povijesti. Sveti oče, još uvijek ovdje u Hrvatskoj živimo i dalje u neizvjesnim i tegobnim vremenima obzirom na probleme okončanja rata i posljedica agresije, prije svega oslobađanja okupiranih područja, povratak prognanika i obnove razirenih gradova i naselja, pa će i čitavih područja. Našim je ljudima poznato da zla i nepravde ima i u mnogim drugim dijelovima svijeta, ali smatramo da hrvatski narod zaslužuje i dalje i vašu brigu i djelotvorniju pomoć međunarodne zajednice u prevladavanju svih teškoća s kojima je suočen. Ana Marija. Hvaljen Isus i Marija. Vivat Croatia, vivat Croatia, vivat Croatia. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Vivat Croatia, vivat Croatia, vivat Croatia. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. U ovih 5 godina ostvarili smo i više no što se hrvatski narod mogao nadati. I nikada više, i nitko i ništa neće moći umanjiti, a kamoli obezvrijediti veličinu dostignuća i ostvarenja ovih godina hrvatskog preporoda. Bile su to neizvjesne i teške godine, ali i godine slave ostvarenja stoljetnih snova. I samo protivnici hrvatske slobode i države ili sitne politikantske duše, nedozrele da budu sudionici u stvaranju ove povijesti, mogu dovoditi u pitanje ono njezino značenje koje priznaje čitav svijet. Žrtve što je hrvatski narod dao u čitavoj svojoj povijesti, a posebno u ovom Domovinskom ratu, za uspostavu slobodne i nezavisne, suverene i međunarodno priznate države Hrvatske, obvezuju i naše i buduće naraštaje. Hrvatski su se ljudi stoljećima borili perom i mačem, patili i ginuli, a u naše dane i ostvarili svoju državu s previšnom težnjom da ona bude za hrvatski narod i za sve njezine građane zemlja svih sloboda, mira i sreće, blagostanja i svekolikog ljudskog dostojanstva. I stoga neka nam za 5. i sve buduće obljetnice Dana hrvatske državnosti živi i cvjeta naša u povijesti tlačena i napačena, ali nikada zatrta, a sada slobodna i nezavisna, suverena i ponosna, jedina i vječna Hrvatska. Hvala.
Može, pozdrav! Da. Zastava ovdje znači dovršenje dijela uspostave slobodne i nezavisne Hrvatske države. Nakon Bljeska u zapadnoj Slavoniji, hrvatskog ljeta u Bosni i Oluje, evo nas i pred svijetom, evo Hrvatske kao sile s kojom moraju računati svi oni naši prijatelji, ali i oni koji bi rađe da nas nema, ali danas ne samo protivnici ovdje, velikosrpski četnički elementi, nego i čitav svijet zna da je sa oslobođenjem Knina budućnost Hrvatske konačno i definitivno učvršćena i više niko ne može dovesti u pitanje. Oni su se sami odlučili i pred silom naše vojske napustili su Knin, napustili su i Dalmatinsku Zagoru, i Liku, i Kordun, i Baniju i otišli su. Nisu htjeli ovu državu. Onima koji su ostali ili koji će se pojedinačno vratiti, mi ćemo priznati ljudska i građanska prava, ali više nikada neće moći vladati u Hrvatskoj. Letili vlak koji ide od Karlovca dalje prema Gospiću. Trenutno se nalazi iza generalskog stola prema Tounju. Cijela Hrvatska je pod dubokim dojmovima slobode. Ovo je zadušnost hrvatskog naroda. Ovo je jedinstvo hrvatskog naroda. Jamstvo je da ćemo do kraja dovršiti oslobođenje svoje domovine i da ćemo Hrvatsku domovinu izgraditi u zemlju sreće i blagostanja za sve hrvatske ljude, za sve one koji priznaju Hrvatsku državu za svoju domovinu. Neka nam živi junačka Lika, neka nam živi vječna Hrvatska. Ovo što smo mi danas učinili, dovevši ovaj vlak slobode iz Zagreba, glavnog grada svih Hrvata, u Knin, kraljevski hrvatski grad, na putu za Split, u Hrvatsku Dalmaciju, postojbinu hrvatske državnosti, ovo nije ni izdaleka tek otvaranje željezničke pruge. Ovo nije tek oslobađanje ovih do sada okupiranih područja. Ovo je stvaranje temelja za samostalnu i nezavisnu suverenu Hrvatsku državu za buduća stoljeća. Tako dugo, dok su bili u Kninu, dok je Knin bio pod okupacijom, tako dugo budućnost Hrvatske države nije bila sigurna. A od Oluje, od ovih naših dana, ona jeste
nikada više i niko je neće moći ugroziti. Moramo poslušati savjete svijeta, ali nažalost, draga hrvatska braća i sestre, nismo imali savjeta pomoću kojih bi došli do svoje slobode i do svoje države. Sami smo morali donositi odluke da bismo stvorili hrvatsku državu, da bismo je obranili i da bismo je gradili po svojoj volji. I da smo slušali savjete i onih diletanata i mudrijaša u vlastitoj hrvatskoj zemlji i onih izvana koji su nam upućivali kritike i ovo i ono preporučivali, savjetovali, nikad ne bismo imali hrvatske države, nikad ne bismo došli ovamo vlakom slobode. Sad mi preostaje još da vam obećam. Prije svega Vukovar, taj simbol hrvatskoga otpora u obrani i uspostavljene nezavisne hrvatske države. Vukovar i bogatu istočnu Slavoniju i Baranju, jer Hrvatska je bila i ostaće podunavska zemlja. Naša politika i u diplomatsko-političkim i u vojnim krugovima naišla je, kao što rekao, na čuđenje, ali i divljenje. I još uvijek nisu našli pravog odgovora kako smo to mogli postići. A pravi odgovor je u snazi većinske stranke Hrvatske demokratske zajednice na koju sam se mogao osloniti i ja i Vlada u Saboru u donošenju odluka i kojoj je hrvatski narod povjerovao. Razumije se, sve to što smo postigli nije bilo samo djelo članstva HDZ-a nego većine hrvatskog naroda, ali bez HDZ-a kao većinske stranke, bez takve politike kako smo vodili, razumije se da toga bilo ne bi. Od papina posjeta u jesen prošle godine pa do Oluje Hrvatska je dokazala čitavome svijetu visok stupanj političke zrelosti, uljudbe, državne organiziranosti i snage. Hrvatska je priznata ne samo kao politički subjekt, nego i kao regionalna vojna sila koja je promijenila odnose, koja je stvorila preduvjete i za nove mirovne inicijative kakve vodi sada Sjedinjene Američke Države i međunarodna zajednica, jer bez takvih pobjeda kakve je izvojevala Hrvatska, te inicijative ne bi imale osnova. Crven, bijeli, plavi, to je barjak naš, volimo ga mi, bijemo ga svi, oduvijek je bio svetinja za nas. Zapjevajmo, braćo, svi u glas. Vivat Croatia, vivat Croatia. Ova vlada mora biti dovoljno mudra i odlučna da razvija te odnose koje imamo na međunarodnom području, ali isto tako da ne dopusti miješane unutarnja pitanja Hrvatske. Od razvitka hrvatske demokracije do rješavanja konfliktnih pitanja, bilo gospodarskih, bilo o tome
da li će biti ovaj ili onaj urednik na ovom ili onom mediju ili tako dalje. Mi smo samostalna, suverena država koja ima svoj demokratski poredak. Demokratski poredak koji na sveukupnim tradicijama Hrvatske, 1000-godišnjim tradicijama, i to nije nikakva fraza. Neka nam se pohvale sa dubrovačkim, poličkim, korčulanskim, istarskim, novovinaradskim statutima, sloboštinama naših gradova i tako da, pa i parlamentarnim životom, koliko to ima država i naroda u svijetu koji se mogu time pohvaliti, a dolaze pa nam pokušavaju čitati lekcije i ima kod nas ljudi i u javnosti koji, molim, nisu svjesni toga. Prema tome, molim, zadaća je vlade da afirmira svoju politiku i da ne dopusti, da, molim, razvija prijateljske, partnerske, bilo kakve odnose, ali da ne dopusti miješanje. Mi nismo nikakva bandana republika i nećemo dopustiti da nam kojekakvi diplomatski činovnici rješavaju bitna pitanja našeg unutrašnjeg demokratskog i gospodarskog razvitka. Nasuprot rastrojstvenom djelovanju svih protivnika hrvatske suverenosti, neka se udruže srodne stranke i snage s Hrvatskom demokratskom zajednicom radi zaštite bitnih nacionalno državnih interesa. Svoju smo slobodu i suverenu državu izvojštili odlučujući sami o svojoj sudbini. Sada možemo i moramo sami rješavati svoje probleme bez ičijeg tutorstva i traženja tuđeg skrbništva. Ne dopustimo da Hrvatska ikad opet postane objekt tuđe politike. Podsjetimo se, za hrvatske povijesne nedaće nisu nam bili krivi samo vanjski protivnici, već ponajviše nejedinstvo, razdor i nezrelost u redovima hrvatskoga plemstva, a kasnije u redovima drugih vodećih političkih struktura. Danas je na svima nama odgovornost da ne dopustimo da nam i nakon naših velebnih pobjeda i uspjeha zbog naših nesloga nametnu nove blajburške, jasenovačke poraze i križne putove. Kao što sam u prošlosti, jučer, vjerovao sadašnjost hrvatskog naroda u njegovu političku svijest i zrelost na putu uspostave, obrane i izgradnje samostalne hrvatske države, tako danas vjerujem u budućnost hrvatskog naroda na osnovama umnogostručene i svijesti i zrelosti i osobito stvorene snage, što su jedino jamstvo i za budućnost to sanjanje, dosanjane i oživotvorene, slobodne i nezavisne, demokratske i suverene hrvatske države. Hvala. Pobjedivši u tom ratu u kojoj su nam preporučali da ne možemo pobijediti, u kojoj su nam čak poslije Bljeska i svijeta ne samo preporučali, nego i dobronamjerno savjetovali, ne možete ići u Oluju, ne možete ići u osvajanje Knina, jer ćete izazvati Jugoslaviju i nekakve svjetske kataklizme i ne možete vi Hrvati poraziti tu srpsku silu. Dokazali smo da smo i vojnički i u svakom pogledu jači, da smo pobjedili, da smo stvorili svoju slobodu, svoju demokraciju, svoju državu. Više ne možemo i ne trebamo strahovati za budućnost hrvatstva. Više nema straha.
za slobodnu i nezavisnu, suverenu demokratsku Hrvatsku državu, za opstojnost hrvatstva u Bosni i Hercegovini, za povezanost Federacije Hrvatsko-Bošnjačke sa Hrvatskom. Nas su porušili 13. rujna 1991. srpski četnici. Prekinuli su vezu između sjeverne i južne Hrvatske. Kad nisu ostvarili plan o velikoj Srbiji na crti Virovitica, Karlovac, Karlobag, onda su htjeli da ovdje bude granica velike Srbije, da bude Srbija na 3 mora. Govorili su da imaju Srbiju na 3 mora, na Jadranskom, Novinarskom i Karinskom. A mi smo i tada kazali, ne, nemate je i nećete je nikada imati. Ovo nije nikakav stranački skup. Ovo je skup Hrvata na jednom državnom događaju, znači otvaranju, ali moram spomenuti to da neki zaboravljaju to pod kakvim smo uvjetima stvarali Hrvatsku državu, obranili i gradili. A hrvatski narod, kao što sam rekao neki dan, spomenuši Radića, ne smije biti čovjek luđak koji zaboravlja šta je proživio i do čega je došao i kakvim žrtvama. Prema tome, hrvatski narod mora znati da mu je jedino ta snaga koju smo stvorili, oružana sila, bila jamstvo za oslobađane zemlje, zato da možemo prići izgradnji domovine, da je možemo razvijati, ali isto i tako da ta hrvatska oružana sila jeste glavno jamstvo da nas opet ne vrate u nekakve balkanske okvire iz kojih smo se izvukli po cijenu žrtava i iz kojih nikada nećemo u nikakve regionalne saveze. Moramo se prisjetiti da smo pored te veličine pučke, narodne, muške veličine Zagreba imali znači i onih političkih diletanata, imali isto tako i smušenjaka, sluge tuđih ideja, pa i prodanih duša, pomoću kojih su vladali Hrvatskom i Beč, i Pešta, i Beograd. Zbog takve manjine koja je narušavala ugled Zagreba i Hrvatske, služila tuđinu i oni koji su vladali Hrvatskom, kao što rekao, od Beča, Pešte do Beograda, govorili su ti Hrvati ne znaju šta hoće. A onda kad se nešto smisle, onda ne znaju kako da to ostvare. To je ono što je Hrvatsku do sada koštalo i zašto dugih stoljeća i stoljeća nismo imali svoju državu. Ali Zagreb i čitava Hrvatska ovim prijelovnim povijesnim vremenima pred 7 godina otkrila je svoju dušu, našla snage i kazala dosta je bilo toga, hoćemo biti svoji na svome. I sa Hrvatskom demokratskom zajednicom ostvarili smo te povijesne snove, kazali smo dosta je toga da su Hrvatskom vladali tuđinci i domaći sluge tuđih interesa. Ne smijemo zaboraviti odakle smo došli. Mi se moramo prisjećati i Bleiburga i Jasenovca. Mi se moramo prisjećati one politike koja je tjerala tisuće i tisuće, stotine tisuća Hrvata izvan domovine. I to ovi koji nam govore radom i poštenjem. Ti su znači služeći Beogradu, ti su tjerali Hrvate. Naš glavni problem bit će i nadalje taj pritisak inozemnih čimbenika da nas vrate u te balkanske regionalne okvire. Ali nemaju šanse ako ćemo biti jedinstveni.
na jedinstvu hrvatskog naroda, na jedinstvu domovinske iseljene Hrvatske, na slozi koju smo ostvarili, na sposobnosti ljudi koje smo okupili u Hrvatsku demokratsku zajednicu, na tome možemo graditi i nikakva sila nas ne može prisiliti na to da prihvatimo neke ultimatume ako ćemo to jedinstvo sačuvati, ako ćemo sačuvati povjerenje svoga hrvatskog naroda.